jel vam kažu kako da ga učite? Pa smijem se zato jer niko nam nije rekao kako to učit. Nažalost vam niko nije rekao, ni meni kad sam išao u školu, kako učit ni jedan predmet. Osim za matematiku koji je prvi takav predmet koji dobiješ, valjda sam imao sreće što su mi rekli kako učite, to je Dino, riješi hrpu zadataka i to vrijedi i dalje. Nažalost, da, za nikakve predmete nam ne kažu kako učit i zanimljivo je, i to je moje pitanje za tebe, kad ti profesori stranih jezika izjave tako nešto, ne možete učiti jezik isto kao što učite, na primjer, povijest, pa jel vam kažu kako da ga učite? Jaj, eto. To bi bilo super. Da ja samo dođem, Marija, pa ne možeš povijest učiti tako da samo čitaš i kreneš u zadnji čas. I ti to je to. Odem, molim vas, platite račun i vidimo se idući put. Ah, super, genijalno. Znam za neki drugi put, mentorstvo super učenja 2,0. Ide tako. Samo problemi bez rješenja.